Svjetski je dan šećerne bolesti. Obilježava se od 1991. kako bi se podignula svijest o tom rastućem problemu od kojega trenutačno u svijetu boluje 425 milijuna ljudi. U Hrvatskoj je gotovo 300 tisuća registriranih dijabetičara. Sara, što kažu u Čakovcu? Koji je razlog tomu te kako mu pokušavaju doskočiti? Pa uz obiteljsku anamnezu, ključni okidač za dijabetes su debljina, nepravilna prehrana i nedovoljna tjelesna aktivnost. Stoga su Zavod za javno zdravstvo Međimurske županije te Zajednica sportskih udruga Čakovec okupili vrtićku djecu, srednjoškolce i umirovljenike u Perivoju Zrinski na rekreaciji i edukaciji. Za dijabetes tipa 2, od kojega boluje 6 godina, gospođa Gabriela ima obiteljsku podlogu. Sestre i braća također su oboljeli u takozvanoj trećoj životnoj dobi. Lijek uzima 2 godine. Jer nakon jela mi je šećer bio, nakon 2 sata mi je bio veći nego bi smio biti. A vjerujem vam, 4 godine sam ga ja držala u mojoj kontroli, samo s nordijskim hodanjem, samostalno hodanje i prehrana. To mi je to. Ništa drugo. Rekreacija u parku Zrinski prigoda je za edukaciju poput simptoma koje mogu ukazivati na dijabetes. To je recimo prekomjerna žeđ, zatim učestalo mokrenje, kronični umor, zamagljen vid, trnci u rukama, trnci u stopalima. Ako se naravno to pojavi kod nekog člana obitelji, onda je važno što prije potražiti pomoć i važno je prekontrolirati tu razinu šećera u krvi. Bez potpore obitelji nema uspješnog liječenja. Najbolje to znaju roditelji djece dijabetičara, koja se uz inzulin zdravo hrane i puno kreću, pa to postaje stil života cijele obitelji. Ne bi imalo smisla da mi dijete pošaljimo, ajde idi ti sad trčati. Puno je ljepše i jednostavnije, ajmo idemo svi zajedno. Ili trčati, ili voziti bicikl, ili šetati šumom. Volonteri u parku nizom aktivnosti potiču Čakovčane na boravak na svježem zraku. Mi smo kroz cijelu godinu, kroz svih 12 aktivnosti uključili element sporta, rekreacije, kretanja. To smo učinili i danas, a znamo da kretanje je najbolja preventiva. Ne samo u slučaju dijabetesa, nego i brojnih drugih, prije svega kardiovaskularnih bolesti, koje su među top 3 najraširenih bolesti u Hrvatskoj. U jezeru Staroga grada svojim su tijelima i balonima iscrtali plavi krug, simbol šećerne bolesti, ukazujući na rast problema te nužnost zdravoga životnog stila.